Dobro večer svima, dobrodošli u Art Kino na Filozofski teatar, program Hrvatskog narodnog kazališta Ivana Plemenitog Zajca, koji se večeras odvija u Art Kinu u našoj suradnji. A povodom naravno premijere, odnosno filma Fiume o Morte. Film je imao premijeru prije tjedan dana, ali nije bila riječ samo o premijeri, desilo se jedno malo filmsko i kulturološko čudo u našem gradu koje nam je još jednom pokazalo koliko je kultura bitna za identitet grada Rijeke. I evo, hvala još jednom Igoru na filmu, hvala Dubravki na pozivu za suradnju i prepuštam riječ Dubravki. Hvala prvenstveno Bobi što nas je udomila u kinu, jer nam se činilo da je logično da razgovor o filmu sa Igorom održimo upravo ovdje u Art Kinu, gdje se već tjedan dana održava projekcija filma, a danas je bila projekcija koja je bila vezana isključivo za Filozofski teatar. Evo, nekako nam se sjajno poklopilo da je Filozofski teatar upravo povodom filma koji je dobio prestižne velike nagrade i da je Rijeka došla na evropsku mapu. Mi smo jučer imali u kazalištu premijeru predstave o Bekiću Stojanoviću koji je također zadužio Rijeku kao Igor i mislimo da smo krenuli sa nekim pričama koje će biti važne za vaš grad, a isto tako važne za naše kazalište. Hvala. Hvala Dubravki. I evo sad pozivam Srećka i Igora da nam se pridruže. Dobro večer Rijeka i dobrodošli na Filozofski teatar u Art Kinu. Uzbudljivo je ovih dana u Rijeci. Galeb se vratio, Bekim se vratio, Igor se vratio iz Rotterdama sa glavnom nagradom o filmu za film Fiume o Morte. Tako da, eto, na početku bih prije svega volio čestitati Igoru, ako može veliki aplauz za nagradu. Hvala. Svi smo mi započeli kao amateri, samo najbolji među nama to su i ostali. Tako je Boris Buden opisao lik i djelo jednog od kultnih jugoslovenskih režisera Želimira Žilnika. A kad bih morao opisati Igora Bezinovića, to ću upravo i učiniti, parafrizirao bih to i rekao bih da smo svi mi kao djeca započeli zaigrani i znatiželjni, a samo najbolji među nama to su i ostali. Dakle, ta dječja znatiželja i zaigranost je nešto što prati Igora već zadnjih 20 godina koliko ga ja znam. Dakle, odmah na početku nećemo skrivati da smo Igor i ja dobri prijatelji i utoliko je meni ovo jedna zaista posebna prilika razgovarati s njim. Istovremeno Igora znam i vjerujem da ga i vi znate kao jednog od najboljih poznavatelja Rijeke, kao jednog od najvećih ljubitelja Rijeke, znam da ih je ovdje mnogo i tako da mi je još više drago da ovaj razgovor upravo vodimo u Rijeci. Igor, za početak jedno možda jednostavno pitanje, možda i nije. Dakle, od premijere u Rotterdamu, od premijere u Rijeci, u Zagrebu, zadnje 2 dana krenule su predpremijere u Italiji, prije 2 dana jedna se održala u Veneciji, a jučer ste imali projekciju u Trstu. Možeš li nam za početak, mislim da to sigurno sve zanima, mene živo zanima, kakve su reakcije u Italiji, kakvi su tvoji dojmovi o tome? Pozdrav svima, hvala na jako lijepom dočeku. Prvo, samo moram reći da je jako velika odgovornost kad ti neko kaže da si jedan od boljih poznavatelja Rijeke. Ja stvarno za sebe ne mislim da sam jedan boljih poznavatelja Rijeke, ali sigurno sam zadnjih 10 godina uložio u to da budem što bolji poznavatelj situacije vezane uz Anuncije u Rijeci. Jedan od razloga zašto sam toliko vremena proveo istraživajući je bio upravo taj da film možemo prikazati u Italiji. Zato jer sam znao da je način na koji želim prepričati tu priču neki način koji će biti razumljiv i međunarodnoj publici, a u našoj regiji sam želio bilo kakve moguće kontre spriječiti nekom filmskom formom koja će biti drugačija i koju neće biti toliko jednostavno oboriti, da tako kažem, jer se radi o izrazito kompleksnoj tematici. Što se Italije tiče, evo, sinoć smo došli iz Trsta, preksinoć smo bili u Veneciji, pa ću kratko to prepričati kako je bilo.
Generalno je bilo super, kao što ste možda primijetili ako pratite talijanske medije, film nije probio tu barijeru da je prisutan, sve prisutan u talijanskim medijima. Mislim da je to djelomično zato što su moji i producenti i distributeri iz Italije jako oprezni sa ovime i zapravo nisu htjeli napraviti nekakvu veliku kampanju kako su nam napravili u Hrvatskoj, gdje su moji hrvatski producenti jednostavno rekli ovo je film koji svako mora pogledati. Tako da mislim da sa talijanske strane bilo bi dobro da ovo Talijani pogledaju, ali ajmo vidjeti kako će biti prihvaćeno u nekom startu. Tako da su nam organizirali nekoliko predpremijera, ja mislim da opipaju teren i zapravo će izlazak u talijanska kina biti 24.2. Trebaju biti sada 17. čini ili 16. ali su skužili da trebaju još medijski film učiniti vidljivim prije nego što on zbilja izađe u talijanska kina. Igraće u 48 kina preko našeg talijanskog distributera Uontida. Konkretno, kako je ovo izgledalo u Veneciji, bili smo u kinu Giorgione i film je bio jako lijepo primljen, s time da je prvi komentar iz publike bio komentar nekog gospodina koji se javio i rekao da, ali vi u Rijeci ste, to jest vi u ovoj regiji, ne samo u Rijeci, ste nas Taljane isto tako maltretirali, ubijali i počela je ta priča vezana uz fojbe i uz tretman Taljana nakon Drugog svjetskog rata, tijekom Drugog svjetskog rata. Jesi ti nešto na to odgovorio ili? Pa nije bilo pitanje, ja sam samo rekao, možda pretjerano, ali spontano mi je došlo da jednostavno kažem lijepo pitanje. Jednostavno sam to rekao i dobio sam aplauz od ostatka publike, zato jer su ljudi tamo isto jednostavno, ja mislim, alergični taj neki diskurs da se automatski ide napadati sugovornika, jer ovo film očito nije o toj temi, možemo i o toj temi isto danas pričati, ali je očito to nekakva automatska reakcija u Italiji koju izaziva tema D'Annunzia u Rijeci. Što se Trsta tiče, kasnije, samo da dovršim za Veneciju, kasnije je debata postala toliko luda, ja bih rekao, da su međusobno ljudi u publici počeli pričati. U jednom trenutku je moderator podsjetio publiku da sam ja i dalje u sali, jer se više niko nije obazirao na to da sam ja sjedio tamo u sali. Oni su međusobno počeli pričati o raznim temama, tako da sam vidio, ok, ako svaka projekcija u Italiji bude stvarno ovakva, znači da smo zbilja trebali raditi taj film. Što se Trsta tiče, to je bilo meni još zanimljivije. Prva lijepa vijest je bila to što smo trebali biti u jednom jako malom kinu, Cinema Super, i pretpostavljam opet iz opreza mojih producenata, jer nisu znali koliki će biti interes. Srećom u Tršćanskom Pikolu je izašao članak jučer, koji je jako lijepi nekako kratki intervju sa mnom, lijepi članak, lijepa najava, tako da je bio i interes ogroman i projekcija je premještena u Cinema Ambasciatori. I bio je kasnije jako dugačak razgovor, bilo su i jako puno lijepih komentara i zapravo nije bilo ničega ovog vezanog uz fojbe i uz Tita i uz Drugi svjetski rat. Jednostavno su, ja mislim, ljudi u Trstu, barem ovi koji su došli na projekciju, senzibilizirani i znaju da je priča toliko kompleksna da se ne može o svim temama pričati u jednom filmu. Tako da je prijem bio izvrstan, bili su i pripadnici talijanske i slovenske nacionalne manjine u Trstu, bilo je jako puno povjesničara tršćanskih, bilo su dva moderatora, moderatorica i moderator koji su povjesničari, koji su napravili prelijep uvod u film, tako da mogu reći nakon ove dvije projekcije u Veneciji i Trstu sam zbilja optimističan da ćemo pomalo probiti tu nekakvu, ja bih rekao, medijsku blokadu i da ćemo, mislim nije blokada, jednostavno Italija je toliko velika zemlja da ima užasno puno vijesti, jako se teško probiti sa nekim filmom koji je koprodukcija Hrvatske. Ali evo, nakon ova 2 dana sam optimističan oko toga kako će to izgledati. Super, držimo fige da i... Držimo fige da i gospođa Meloni pogleda film u nekom trenu, bilo bi zanimljivo čuti njen komentar o tome. Prvi puta si se za D'Annunzia zainteresirao prije nekih 20 godina, kad si još bio student filozofije i sociologije, zajedno smo studirali, o tome ćemo isto malo kasnije pričati. Naime, kad si čitao isto kao većina iz naše generacije, Hakima Beja, privremene autonomne zone, gdje oni između ostaloga Rijeku i okupaciju Rijeke
uspoređuje sa nekom vrstom piratske republike. Možeš li reći zašto te baš taj tren i ta knjiga i ta teza zainteresirala i zašto te možda i naživcirala i kako je to utjecalo zapravo da se počneš baviti tom temom i pretpostavljam tada je krenulo istraživanje zapravo već prvi puta prije 20 godina? Pa, okvirno da, ja sam jako malo znao zapravo o toj tematici, jer o tome nisam učio kao ni većina riječkih srednjoškolaca koji su išli u hrvatske škole, nisam učio o tom događaju, iako se radi o jednom, ja bih rekao, jako zanimljivoj priči, nisam učio o tome u školi i kako smo bili na Filozofskom u Zagrebu, Srećko i ja, mislim da smo i ti i ja tijekom faksa čitali nešto te anarhističke literature. I Hakim Bey, privremene autonomne zone, je bio nekakav tekst koji je bio dosta popularan tada. I tu se opisuje ta rijeka kao nekakva, on govori o piratskim utopijama, govori o nekakvim ekstremnim zajednicama koje mogu autonomno egzistirati. Ja sam bio jako privučen s tom tezom, kao i mnogi uostalom povjesničari i teoretičari. I želio sam vjerovati u to. Želio sam vjerovati da Rijeka zbilja bila nekakva anarhistička privremena autonomna zona, želio sam vjerovati da je to bila nekakva piratska utopija. Želio sam učitati tu priču u moj grad jer mi je bila puno zanimljivija priča od toga da je to još jedan u nizu nekakvih oblika totalitarnih režima. Radeći na ovoj temi sam jednostavno shvatio, prevagnulo je to da mi je postala intimno puno važnija interpretacija kako građani danas gledaju na događaj od prije 100 godina, od toga da idem ponovno pričati priču koja je ispričana iz perspektive ljudi koji su fanovi, obožavatelji D'Annunzija, koji je zapravo želio medijski stvoriti tu sliku o Rijeci kao privremenoj autonomnoj zoni i što su kasnije onda razni talijanski povjesničari i teoretičari prigrlili kao nekakav interpretacijski okvir za događanja u Rijeci. Ja sam pokušao naći nekakvu složeniju strukturu, kako da to prikažem, i uostalom, kao što ste vjerojatno većina vas vidjeli u filmu, povežem to na neki način sa sadašnjošću. Da, Hakim Bey sigurno nije prvi zapravo u povijesti, a znam da se time bavio i pričali smo i o tome. Postoji zapravo ta jako zanimljiva fascinacija među ljevicom sa tim iskustvom okupacije Rijeke i D'Annunziom. Recimo, postoje povijesni podaci o Lenjinu koji šalje kutiju kavijara D'Annunziju i u tom pismu navodi da je on jedini pravi revolucionar tada u Europi. Također postoje podaci da je Antonio Gramsci 1921. pokušao sresti D'Annunzija kako bi s njim stvorio pakt i revoluciju protiv fašizma, naravno znamo što se događa par dana kasnije, odnosno par mjeseci kasnije, i da kako u samoj Rijeci su bili i neki anarhisti, anarkosindikalisti i slični karakteri. Naravno, ti to nisam baš siguran da su bili anarhisti. Da, dobro, anarkosindikalisti. Ni to. Ako misliš na Alceste d'Ambris, on je bio sindikalist, nije bio anarkosindikalist. Ok, otkuda ta, dakle, tu već dolazimo do demitologizacije, naravno, ali otkuda ta fascinacija i u to doba od Lenjina do Gramscija sa D'Annunziom? Da li oni nisu znali kamo on ide, ili to tada još uvijek nije bilo jasno, ili je D'Annunzio jako spretno levitirao između nekoliko raznih pozicija, ili su oni u to upisivali svoje želje o nekakvom autonomnom državi, gradu, ili što? O čemu se radilo? Zašto ta fascinacija? Pa, ovo za Gramscija ne znam realno, čuo sam isto tu priču kao i ti, ali nisam vidio taj dokument. Da, ja sam provjerio nedavno baš, pa sam našao da je to točno. Okay. I da ga je spriječio, zapravo ne znam kako se zove, tada je bio osnivač komunističke partije Italije, on ga je spriječio da se ne nađu. Paletti, ja mislim da Paletti ili tako nešto. Okay. Konkretno ne znam, nekako sam naučio sa svim ovim istraživanjem da uvijek, dok ne vidim dokument, dok mi neko ne pokaže crno na bijelo, sam skeptičan jer jako puno stvari se u prepričavanju reinterpretira na neki način koji možda nije moja interpretacija. Što se Lenjina tiče, on je izjavio da je D'Annunzio najveći revolucionar u Italiji, međutim, način na koji ja tumačim je da je zapravo Lenjin bio u konfliktu sa talijanskom socijalističkom partijom i zapravo je on time što je dao tobože kompliment D'Annunziju zapravo želio osuditi talijanske socijaliste koji nisu provodili politike koje su po Lenjinu trebali biti provođene u Italiji. Utoliko kada je D'Annunzio krenuo raditi svoj ustanak ili kako ćemo to nazvati okupaciju, je to bilo prepoznato kao nešto se sada dešava za razliku od socijalista koji su flegmatični i ne reagiraju. To je to. A otkuda misliš da ta fascinacija ide? Mislim, nije samo Lenin, nije samo Gramsci, nego evo i Hakim Bey. Pa mislim da
jako puno ljudi fascinirano ljudima koji rade promjene u društvu, ili sa ljevice ili sa desnice. Mislim, fascinantno je da neko odluči ili sudjeluje u nečemu što inicira nekakvu društvenu promjenu kontra želja nekih drugih. Mislim da su općenito revolucionari, ako ja osobno Danucija ne smatram revolucionarom, mislim da su ljudi koji pokušavaju raditi nekakve promjene, makar one bile nasilne, zapravo zanimljivi svima, pa tako i njegovim suvremenicima. A kad si prvi puta, ako se možeš sjetiti, pomislio da je najbolji način za ispričati priču o okupaciji Rijeke kroz medij film? Pa to je moj medij, tako da nisam razmišljao o nekom drugom mediju uopće. Kao znao sam odmah da. Ok, ajmo onda još korak nazad do fakulteta, pošto smo zajedno studirali. Kad si na fakultetu prvi puta pomislio da ti je dosta i sociologije i filozofije, da se kroz taj medij, ajmo to tako nazvat medijem, ne možeš izraziti, i da si pomislio da bi mogao kroz film i da si onda upisao režiju? Kužim. Pa to znam jako konkretno. To je bilo 2006. godine kada sam upisao radionicu naprednog videoaktivizma u udruzi koja se zove Fade In, kada sam snimao u nekoj većoj grupi, snimao reportažu o izgradnji crkve u zagrebačkom kvartu Travno. I jednostavno sam proveo par dana tamo na toj radionici, gdje je bilo niz nekih mentora koji su mi danas dragi kolege, i gdje sam jednostavno shvatio, aha, ovo je nešto što me puno više zanima od filozofije i sociologije koju sam ranije studirao, i više se vidim u tome da radim filmove nego da pišem znanstvene članke, eseje, knjige, što ti sad radiš. To znam možda. A da li ima neki medij koji te još interesira, da to nije film u kojem bi se volio okušati? Mislim, jesi ti, fotografijom se baviš naravno, vodiš i blog Lavandin koji svima toplo preporučam, arhivistikom na neki način i slično, ali da li ima neki medij koji si možda razmišljao da bi se možda volio baviti u budućnosti? Pa, mogu zamisliti da, recimo, o ovom iskustvu napravim neki artist book, mogu zamisliti, mogu vidjeti onog mediju radija, pa mogu, kao nisam oko tih nekih usmjerenja, žanrova, vrsta, nisam opterećen s time, aha, sad se ja trebam nečim baviti. Više polazim od nekakve ideje, pa vidim koji je medij za to najprimjereniji. Kako je film jako kompleksni medij koji obuhvaća jako puno drugih umjetnosti, onda je film za sada bio taj koji je izdominiran. Ok, da se vratimo malo ponovo na početak faksa, na seminar koji nam je držala profesorica Nadežda Čečinović, estetika. Mi smo u to vrijeme i ti i ja i svi studenti čitali naravno jedan od kultnih tekstova Valtera Benjamina, umjetničko djelo u doba tehničke reprodukcije, gdje Benjamin... Sad se opet ko na faksu osjeća. A vjerujem i publika isto. Ko je čitao, da neka digne ruku? Evo ima dvoje, troje. Pa dobro, pošto nema više, ja ću vam ga prepričati u idućih sat vremena i ga će slušati. Uglavnom, to je tekst koji je Benjamin pisao 1935. Dakle, nacizam je u naletu već na vlasti, D'Annunzio još uvijek nešto sitno živ. I u tom tekstu Benjamin iznosi, po meni, izuzetno dalekosežne teze o fašizmu. Dakle, kaže da fašizam nastoji organizirati novonastale proletarske mase, ne dovodeći u pitanje vlasništva. Kao logični rezultat, fašizam teži estetizaciji političkog života, a sva nastojanja estetizacije politike završavaju u jednoj točki. A ta točka je rat. Rat, citat, i samo rat može postaviti cilj masovnim pokretima najvećih razmjera da se očuva tradicionalna vlasnički odnos. Sad, i onda citira naravno Marinetija i futuriste koji su također bili bitni za D'Annunzia i za ovu priču. Pa je moje pitanje, kako tumačiš D'Annunzia i njegov, ajmo to nazvati, protofašizmom, kako god da to nazvali, u kontekstu te teze? S jedne strane, estetizacije politike, jer ja mislim da se u filmu itekako vidi koliko je ta estetizacija bila važna, a sa druge strane, ono što se jako često ispušta iz videa, što ti, između ostaloga u samom filmu, u onoj sceni, ne znam koliko ljudi je, da li ste svi ovdje gledali film? Možete dići ruke ako jeste. Da, vjerujem, evo, skoro svi su gledali, ako niste, imate još termina za mjesec dana kada bude slobodnih karata. Uglavnom, u filmu ima ta jedna isto scena na Porto Baroš kada ti radiš paralelu sa mega jahtama koje bi trebale doći u Rijeku i kako je zapravo ta situacija, postoji neka paralela između tadašnjeg fašizma i odnosa sa kapitalizmom i današnjeg, naravno, kapitalizma. Dakle, kako tumačiš D'Annunzia s jedne strane koliko je ta estetizacija
bila avangardna i koliko je bila važna za njegov uspjeh, a sa druge strane taj, ajmo reći, zapostavljeni ne kod tebe, nego kod većine tumača D'Annunzija koji su fascinirani njime, odnosa između fašizma i kapitalizma i koliko je zapravo kapitalizam, industrijalci, strane banke i slično zapravo koliko su one pomogle tu avanturu i okupaciju D'Annunzija. Da, sviđa mi se ovaj citat koji si pročitao, mislim da je primjeren. Generalno, ja mislim da je jedna od glavnih stvari oko ovog filma meni bila pokazati da je to jedna ratna mašinerija. Znači da svi ovi avangardni aspekti koji su opisani u raznoj literaturi talijanskog, prvenstveno najpoznatija knjiga je Claudia Salarisa La festa della rivoluzione, u kojoj se opisuju svi ti umjetnici koji su dolazili ovdje i razni neki avangardni aspekti. Meni je to sve bilo iskreno manje važno, iako sam i to dodao u film, ali ono što je bilo meni važno reći da je to bila vojska. Da su to bili vojnici koji su dolazili ili dezerteri iz talijanske vojske ili mladići koji su željeli ratovati, ali da je to bilo u jednom trenutku gotovo 10.000 vojnika koji su bili do zuba naoružani. Ne znam ko od vas se sjeća iz filma, spominje se i količina, ne znam, metaka i pušaka koji su oni sa broda Perzija skinuli u, čini mi se, 11. mjesecu 19. To je znači bila količina oružja da je svaki vojnik imao sigurno više od 2 puške. Znači, to je bilo nevjerojatno naoružanje i jednostavno je nemoguće govoriti o tome, moguće je očito govoriti o tome bez vojske, ali mislim da se ne smijemo si dopustiti da pričamo o toj temi bez da pričamo o tome da je to bio poziv na rat, da je to bio poziv na okupaciju istočnog Jadrana i da je to bilo daleko od njegovog Woodstocka kakvim se to pokušava prikazati. To je prvi element vojske. Drugi element je element estetike za koji si pitao, koji je po meni neizostavno vezan uz element propagande. Znači, mi imamo tu estetizaciju, imamo prelijepe fotografije, imamo izvrsne snimke, imamo jako stilski ukrašene tekstove, proglase, koji nisu bili posve razumljivi građanima ovog grada i razni su ljudi aplaudirali bez da su zbilja razumjeli sadržaj toga jer je to jako bilo nakičeno stilski. I taj nekakav moment estetizacije je sigurno nešto što je kasnije u fašizmu postalo jako, jako važno kao nekakav element neizostavne politike, gdje se stvaraju ti neki ritualni obrasci koje onda građani usvajaju kao nešto što je dio njihovih identiteta, što je i u Rijeci bio slučaj 20 godina koliko je trajao fašistički režim ovdje od 24. do 43. Tako da, to je drugi element estetike koji ja, znači, vezujem apsolutno uz propagandu. A treći element je kapitalizam, odnosno industrializam, odnosno činjenica da je meni bilo jako važno naglasiti da je cijela ta okupacija bila financirana, da to nije bila D'Annunzijeva ideja, da on sad želi doći u Rijeku i osnovati nekakvu avangardnu državu, kao što se pokušava predstaviti, već da je to bio jedan financirana okupacija u kojem se željelo preuzeti Rijeku koja je bila velika luka uz Trst, u kojoj je postojala rafinerija nafte, jedna od rijetkih u Europi, u kojoj su zapravo ljudi koji su imali kapital odlučili uzeti D'Annunzija kao nekog propagandistu. On je inače u ratu bio propagandist, on nije bio u rovovima u Prvom svjetskom ratu, nego je radio baš kao propagandist. I angažirati njega kako bi pomogao da se stvori cijeli taj pokret i da se zapravo onda ne priča o izvorima tih financiranja. U jednom dijelu filma govorim na početku o tome da ga financiraju industrijalci i bankari iz Trsta i masonska loža. U ovom dijelu koji ti spominješ sa Portu Barošem govorim o tim industrijalcima koji dolaze. Vidimo na snimci i čovjeka koji zove Senatore Borletti, koji je bio milanski industrijalac koji je platio filmašima da snimaju film o D'Annunziju tada, koji se zvao Paradiso all'ombra delle spade, raj u sjeni mačeva. Tako da je to nekako bila ispremreženost ta tri aspekta, vojska, propaganda i kapitalizam, što mislim da svako od nas može i danas prepoznati u današnjim režimima koliko blisko surađuju kapitalisti, vojska i mediji. Da, jedna zanimljiva, mislim to me dovodi do idućeg pitanja, zanimljivi i događaj, ne samo zanimljivi, nego ponovo dalekosežni, političko-društveni za današnji svijet, dogodio se samo par dana prije Rotterdamske premijere.
dakle na inauguraciji Donalda Trumpa za novog predsjednika SAD-a, najbogatiji čovjek na svijetu diže rimski pozdrav, udarajući se prije u srce, sad da ja to ne ponavljam. U filmu Fiume Morte postoji prva dokumentarna snimka rimskog pozdrava koju je D'Annunzio koristio, čini mi se 29.1919. godine. I moje pitanje, gledajući sad, to je dakle nekih 100 godina je prošlo u međuvremenu, par godina nakon toga Mussolini će naravno iskoristiti taj rimski pozdrav i postaće karakteristika fašističkog pokreta, malo kasnije Hitler i fast forward dolazimo do najbogatijeg čovjeka planete Zemlje. Što u tom kontekstu možemo naučiti od D'Annunzia, da tako postavim pitanje, od njegovog protofašizma, na koji način se on dakle otkriva danas i kako ti uopće gledaš na tu današnju zbilju koja kao da je ispala iz Fiume Morte, kao da je ispala iz toga filma na neki način? Pa, da, mislim da sam na to odgovorio malo u prethodnom pitanju, da je jednostavno po meni taj nekakav obrazac kapital, vojska, propaganda, nešto što se danas ponavlja. I meni je bilo baš zastrašujuće vidjeti taj Maskov pozdrav i kako su razni ljudi pokušavali opravdati to i govoriti ma ne, nije on tako mislio, ali to je po meni kao jednostavno neprihvatljivo. Ako i nije tako mislio, nije smio to napraviti. I zato iz respekta prema ljudima koji su vezani bili uz taj rimski pozdrav u prijašnjim režimima. Tako da je meni bilo to šokantno vidjeti, a bilo mi pogotovo bizarno zato smo uskoro imali premijeru filma u kojem je uključena ta snimka gdje je uopće prvi put, koliko znamo, prvi put uopće dokumentarna snimka zabilježena na koju neko pozdravlja rimskim pozdravom. Inače, prva igrana snimka u filmu Kabirija bila nekoliko godina ranije, čini mi se 1916 ili 17, nisam siguran, isto prema D'Annunziovom scenariju. Znači, to je nešto što je on evidentno izmislio i što se kasnije prigrlilo i opstalo do danas. A koje su to još karakteristike D'Annunziove propagande ili vladavine koje vidiš danas u današnjem svijetu? Pa ne bi se usudio sad o tome pričati. Nisam promišljao na taj način današnji svijet toliko i ne znam kojeg aspekta da su uhvatili ili Hrvatske ili Amerike ili Italije ili Mađarske, nemam pojma. Kao prekomplicirano mi je to pitanje. Ok. Ajmo se onda vratiti na tvoj rad i na filmove. Dakle, nešto što je karakteristika svih tvojih filmova, krećući sa Blokadom, kasnije i Kratki izlet i sada je Fiume Morte, jeste da je zapravo glavni protagonist filma najčešće kolektiv. Da li je to svjesna odluka, ona kreće očito sa Blokadom, na koji način radiš sa kolektivima, koliko je teže raditi sa kolektivima, to su uglavnom također amateri, koji su utjecaji također filmski bili, sigurno neki od njih koje ja vidim je Želimir Žilnik koji je često radio sa kolektivima, sa amaterima, možda ima i Dušana Makavejeva u smislu zaigranosti. Dakle, prvo pitanje o kolektivima i onda i neki filmski uzori koji su utjecali na tu vrstu forme. Pa jako mi je drago što si odabrao da se danas u jednom terminu prikazao i moj film Blokada iz 2012. o studentskom pokretu koji je blokirao razna hrvatska sveučilišta i fakultete 2009. godine. I to je film koji sam ja napravio 2012. godine, sam ja imao 29 godina, a film sam snimao kad sam imao, znači, 26. I to je bilo nekako meni izrazito formativno razdoblje gdje sam ja puno više naučio o izradi filmova nego na akademiji kad sam kasnije studirao, to jest u to vrijeme studirao film. Imao sam dojam jednostavno da sam radeći na tom filmu Blokada sa tim kolektivom studenata zapravo na neki način definirao svoje stilske preokupacije. Ne znam koliko od vas je gledalo film Blokada, film se radi o 35 dana okupacije Filozofskog fakulteta u Zagrebu i prati kolektiv studenata od 3 tjedna prije nego što blokada kreće do raspada nakon 35 dana okupacije zgrade. I dogovor u tom filmu sa ljudima koji su blokirali zgradu je bio taj da nema da ne bismo smjeli imati nijedan lik koji posebno odskače od ostalih, odnosno da ne smijemo nijednog lika prikazati kao protagonista ili kao vođu, zato jer to nije bila ideologija tog pokreta. I mislim da me jako obilježio taj moment da ja snimam film o jednoj skupini u kojem mi naravno bili su neki likovi malo više izdvojeni od drugih, ali taj neki moment odgovornosti spram kolektiva je nešto što je meni sigurno ostalo jako u meni dok sam radio film Fiume Morte. Jer
da se ne lažemo, film je rađen sa ambicijom da se svidi Riječanima, da se svidi gradu i da na neki način kroz ovaj film probam definirati što meni osobno znači identitet Rijeke i da se nadam da će se to ljudima svidjeti i da će ljudi to doživjeti kao nekakav oblik kolektivnog identiteta, što je jako osjetljiva. Jako osjetljiv zadatak sam si dao i imao sam jako puno strahova radeći na tome i oko odgovornosti. Imao sam ih i dok sam radio na blokadi, da li će se to studentima svidjeti. Mogu reći da sam izrazito ponosan da taj film i dalje danas živi i tijekom ovih srpskih blokada, taj film i dalje prikazuju i on je jednostavno stekao nekakav status filma o studentskom kolektivu koji dalje motivira ljude da se bave. Što se filmove Morte tiče, ja jednostavno vratio sam se iz Rotterdam ovdje sa tom nagradom koja mi je jako puno značilo, je to ogromno priznanje u mom svijetu strukovnom, ali dok nisam osjetio reakciju riječke publike, dok nisam vidio da se ljudima ovdje to zbilja sviđa i da mi svako od tih glumaca Danuncije, da mi svako od tih naratora koji u filmu nastupaju kažu Igore, sviđa nam se film dobro, ja nisam osjećao da je to zbilja uspjeh film. I tek kada je prošlo sad nekoliko dana nakon riječke premijere, sam nekako shvatio, aha, super. Da li si odmah u startu, kad si imao ideju o snimanju filma o Danuncijevoj okupaciji Rijeke, znao da ćeš ga ispričati kroz kolektiv, odnosno da će kolektiv, da će Riječani i Riječanke sami rekonstruirati i ispričati tu priču, ili si imao neku drugu ideju na početku? Ili si odmah znao to će biti ponovo film gdje je kolektiv glavni? Koliko se sjećam, mislim da na početku nisam kolektiv definirao kao glavni, to je bila jedna jako rana ideja, sigurno, ali na samom početku kada sam prijavljivao za prvi dokument koji sam slao na Hrvatski audiovizualni centar da dobijem novac za razvoj scenarija. Lijepo mu se ustaje, to sad toču vodu za one koje ne vidi što se zbiva. U toj prvoj verziji scenarija mislim da sam samo pisao kronologiju, neke elemente koji su meni bili osobno zanimljivi i tu sam uvrstio jako puno ovih elemenata avangardnih iz knjige Klaudije Savaris, koji je to utjecaj. Onda sam krenuo jako sporo zapravo tu istraživanje i zapravo sam samo čitao u nekoj prvoj fazi i mogu reći, ja mislim 2018. da je bio prvi moment kada sam shvatio da imam te neke elemente koji su mi uporišne točke za rad na filmu. Jedan je kolektiv, odnosno da sam odlučio da ću raditi sa Riječanima i Riječankama. Drugi je bio to da sam odlučio da ću raditi kronologiju. I treći je bio taj da će sve biti bazirano na arhivima, arhivskim slikama, fotografijama, snimkama i dokumentima, da ću raditi u suradnji sa nekim povjesničarima. I 2019. godine je projekt bio na jednom programu koji se zove Ekran Plus u Varšavi, gdje sam imao priliku snimiti 2 kratka filma u stilu koji sada vidite u filmu. Znači, snimili smo dva filma, jedan je bio vezan... Učionici sa noževima, ili? Jedan je bio vezan uz ovu scenu iz filma kada imamo scenu vojnika u kasarnama, gdje sam radio sa poljskim statistima koji su glumili ove fotke iz Rijeke. A drugi je bio vezan uz ovaj prvi govor Danuncije sa guvernerove palače i taj daniti film Ekomi. I jednostavno sam vidio 2019. koliko je to tim Poljacima bilo zabavno i koliko je meni bilo zabavno raditi sa njima i onda sam skužio, ako nam je sad u Varšavi zabavno ove stvari raditi sa ljudima koji uopće nisu vezani uz Rijeku, koliko će tek biti zanimljivo raditi u samoj Rijeci. I ti filmovi postoje, imamo film o nekoj palači u Varšavi u centru grada gdje sa balkona te varšavske palače izlaze ovi poljski statisti i čitaju taj Danuncijev govor i nose za potrebe snimanja nekakve fake plastične one kapice da izgledaju kada su čelavi. Zato da se ljudi ne moraju brijati, nismo uspjeli dobiti dovoljno čelavih statista. To u Rijeci nije bio problem, ja vidio sam ovdje je bilo puno čelavih koji su htjeli završiti u filmu. Ali 2019. znači, kad smo završili tu radionicu, su svi ti elementi bili na okupu. Kronologija, suradnja s građanima i arhivi.
Još jedna karakteristika tvog rada, dakle, osim kolektiva, jeste i metoda. Ako mogu tako reći, nešto što Bertolt Brecht zove Verfremdungs efekt, dakle V-efekt, efekt očuđenja, ili što Viktor Šklovski zove odstranjenjem, dakle, nešto što se čini običnim, dolazi neka vrsta svjetla ili neka vrsta dekonstrukcije koje to nešto čini začudnim. Sad da simplificiram, koliko je tvoj studij komparativne književnosti, sociologije i filozofije utjecao na to i koliko je to svjesna metoda, ja mislim da je ona prisutna i u Kratkom izletu, ali i u filmu Morte, ta neka vrsta začudnosti iz koje onda ide i neka vrsta smijeha, zabave, ali i suočenja sa tim nečim traumatskim, što se možda upravo na taj način najbolje može ispričati. Je li to svjesno i da li koliko utjecao tvoj studij, taj drugi dio tebe na to? Pa mislim da je studij na Filozofskom jako puno utjecao na mene i općenito, na moje vrijednosti i na moju neku estetiku. I mislim da je povezano sa tvojim prethodnim pitanjima na koje nisam odgovorio o filmskim uzorima. Znači, taj neki moment Žilnik Makavejeve je sigurno prisutan i sa Žilnikom sam imao tu sreću da sam nekoliko godina za redom u Krškom na radionici Luxus produkcije zajedno vodio razne radionice, tako da sam od njega učio iz prve ruke. Što se ostalih autora tiče, ako mi je važan autor Peter Watkins, britanski autor koji je radio isto sa kolektivima. Vašku komunu, jel da? Tako je. Zatim, što se tiče rada sa arhivima, mi je bio jako važan francuski redatelj Jean-Gabriel Perriot, koji je i pogledao grubišnit ovog filma i dao mi veliki poticaj da ga završim, što mi je bilo jako, jako važno. Zatim, brazilski redatelj Sergio Oxman. Imam te neke autore koji su mi jako, jako bliski po senzibilitetu i mislim da je neko gledalačko iskustvo i gledanje njihovih filmova i raspravljanje sa njima jako utjecalo na mene. Idemo par brzopoteznih pitanja i naravno ostavit ćemo danas dosta prostora i vremena za pitanja publike, jer mi Igor, ako smijem otkriti, rekao da to puno više zanima od mojih pitanja. To nije baš tako rekao, sad ja malo dodam, ali evo, bez presinga, smišljate svoje pitanja. Sad si spomenuo propagandu i spomenuo si i arhivski rad. I u samom filmu se spominje da je D'Annunzio bio toliko ispred svog vremena da je itekako bio svjestan tehnologija, s jedne strane naravno to je fotografija, s druge strane to je i radio. Dakle, utjecaj radija prije nego što će ga i Mussolini i Hitler, a kasnije i Ruanda između ostalog iskoristiti za strašne zločine. Spominje si tih 10.000 fotografija, koliko si ti fotografija od tih 10.000 pogledao? Nadam se da sam sve pogledao, trudio sam se što više. Taj podatak, inače, podatak koji je iznio talijanski povjesničar Paolo Cavassini, koji je napravio prelijepu fotomonografiju koju vam svima preporučam, koja zove Filme. Njega sam isto osobno upoznao i konzultirao i došao bi u Rijeku, imali smo prelijepu šetnju Rijekom. Tu su sve neki ljudi koje ja nikad ne bih upoznao da nisam radio ovaj film. Tako u procesu sam upoznavao jako, jako puno ljudi koji u mnogim segmentima znaju puno više od mene o ovoj temi. Koje pitanje je bilo? Koliko si fotografija pogledao? Da, to sam već odgovorio. Koja ti je bilo najdraža od tih 20.000? Ima ih jako puno. Znači, u trenutku kad sam ja u arhivu Vitoriale, to je na Lagodi Gardi, vidi ga se na kraju filma, to je cijela fondacija, tamo postoji arhiv. U trenutku kad sam ja vidio da su oni nedavno skenirali na staklene ploče, sa staklenih ploča ogromnu količinu nekih fotografija koje ranije nisam vidio, sam onako poludio od oduševljenja jer zapravo oni imaju najveći korpus tih najljepših fotografija. I onda sam pisao molbu njima da li bi mi ikako mogli dopustiti da dobijem te fotografije, to je tolika količina da sam ih zamolio da mogu dobiti te fotografije u niskoj rezoluciji sa njihovim pečatom preko, samo da ih mogu konsultirati, jer sam do tada morao tamo listati na njihovom kompjuteru, doslovno onako daju ti kompjuter i onda gledaš, klikaš fotografiju po fotografiju, za sve to pregledati stvarno treba, ovo mi je jako puno vremena. Tako da su oni nam izašli u susret i dopustili su mi da dobijem te u niskoj rezoluciji fotke i onda sam ih imao na svom kompjuteru, radio sam neke klasifikacije svih tih fotki, to je bilo, ne možete zamisliti što znači tisuće i tisuće fotografija gledati jer u ovom filmu ne znam koliko ih ima, nema ih možda ih 500 ima, nisam broj, nemam pojma u stvari, teško mi uopće reći, možda i manje.
Tako da je selekcija zapravo toga što će se prikazati u filmu, neko jako zanimljiva tema, zato jer ja kao osoba koji sam jako puno vremena probao čitajući o ovoj temi, znam koji su sve kronološki nedostaci ovog filma. Znam koje sve stvari nisam uvrstio i koje sam žrtvovao zato da dobijem ovaj narativ. Ali mi je jako važno naglasiti da ovaj narativ nije konačni narativ u ovoj priči. Zato jer se sa sasvim drugim nekim izborom fotografije može ispričati nekakva drugačija priča. Ali ovo nekakva priča i moja selekcija fotografija i scena i osoba koja priča nekakvu stvar u koju ja osobno vjerujem. Ali bitno mi je naglasiti da to nije konačna istina o tome što se dešava u Rijeci tih 6 mjeseci. Premda ja bih rekao da je kronologija itekako važna i tu zapravo dolazimo do jednog zanimljivog momenta i možda ponovo neke karakteristike, ne tebe toliko kao filmaša, koliko je kao osobe, a to je ono što sam na početku spomenuo, zaigranost i znatiželja i dodao bih obsesije. Ne znam koliko vas koji ste gledali film na početku kada kreće kronologija se sjeća da postoje godine napisane na pragovima ulaza riječkih građevina. I moje pitanje, naravno, mi smo o tome već i pričali, ti si mi to pokazivao, kako si nabasao na to i odlučio iskoristiti upravo to, taj dio riječki za pričanje kronologije koje se nalaze na početku filmu? Znam da si jedno vrijeme bio jako obsesivan oko toga, otvarao svaka vrata i dalje to radiš zapravo i nakon filma, svaka vrata u Rijeci da vidi da li se nalazi odmah koji nisi našao. Pa ima velika doza obsesivnosti, konkretno za vrata smo ih otvarali zajedno, Ana i Jako, ovdje snima sada ovaj razgovor. Da, to je stvarno metoda bila traženja tih vrata, je bila metoda otvaranja vrata, ne postoji jedna druga, nije da postoji neka knjiga riječi gdje je neko to napisao, nadam se da će to neko napraviti. Ali mi je velika inspiracija za taj neki moment traženje elemenata prošlosti bila je knjiga jednog talijanskog autora koji se zove Giacomo Levita, koju sam kupio u Trstu, možda ga neko pozna ovdje, i on je jučer bio... To je najbolja knjiga o Rijeci. Evo, kaže gospođa da je to najbolja knjiga o Rijeci. Jako volim tu knjigu, nije prevedena nažalost na hrvatski, ja bih volio da neko prevede. To je bio, ja mislim da je kemiju predavao u talijanskoj školi i on je dolazio ovdje u Rijeku, inače iz Trsta. I onda je isto tako tražio nekakve elemente po Rijeci koji ga podsjećaju neke stare režime. I jako mi je bilo lijepo jučer u Trstu da je prije projekcije Giacomo Levita se pravio, iako smo samo dopisivali na mailu, da rekao ja sam da čovjek s kojeg ste čuli prije nego što ste ušli u snimanja, tako da mi je to bilo jako lijepo. Evo jedno od zadnjih pitanja prije nego otvorimo prostor za publiku. Povjesničar Eugenio Direncio u svojoj knjizi o međunarodnoj dimenziji D'Annunzia iz 2022. Spominje da je impresa Fiumana brzo postala moda tada, nakon Prvog svjetskog rata, za mnoge druge eksperimente, recimo u Austriji, Korinti, u Štiriji, u Čehoslovačkoj, u Poljskoj, gdje su postojali slični fanatici ili razni društveni transformatori koji su također okupirali gradove. Moje pitanje, naravno, Rijeka nije bila jedna, bila je specifična. Koliko misliš da je tako nešto moguće u današnjem svijetu ili u skorijoj budućnosti? U smislu kada gledaš na svijet danas gdje se s jedne strane raspada država nacija, gdje se s druge strane vraća država nacija, gdje spomenuli smo već i Trumpa i Muska, naravno možemo spomenuti Petera Thiela ili koje kakve sa Silicon Valley-a koji planiraju svoje libertarijanske gradove, recimo na Mediteranu i slično. Koliko misliš da je taj slučaj zapravo nešto što možemo viđati u skorijoj budućnosti? Povratak na city state, ne znam kako to nazvati po našem. Da neko okupira grad, zauzme grad i kaže ovo tu će sada biti nekakva izolirana zajednica, mislim da nije moguće iz jednostavnog razloga što ni u doba D'Annunzia to nije bilo moguće. I Jugoslavija i Italija su na taj pokušaj gledali s prijezirom zapravo. Italija je odgovarao do određene mjere jer im je olakšavao da šire svoje pretenzije na istočni Jadran. Ali taj moment da će D'Annunzio imati nekakvu talijansku regenciju Kvarnera, nisam siguran ni da je D'Annunzio vjerovao u nju, ni da se njemu stajalo nakon svega toga u Rijeci. On je gledao na tu talijansku regenciju Kvarnera kao na nekakav strateški potez zapravo, gdje on pokušava neku zadnju slamku spasa uzeti da nađe neku strategiju da opstane ta njegova ideja u Rijeci.
Kasnije, nakon D'Annunzia, se dogodila, mislim, u Rapalu je odlučeno da će se osnovati Slobodna država Rijeka, koja isto tako je vrlo brzo anektirana Kraljevini Italiji, zato jer Italija isto zapravo znala da je to teritorij na koji oni pretendiraju, da im nije u interesu imati nekakvu tamo slobodnu državu. Nije Garibaldi ujedinjavao Italiju zato da bismo imali tamo neke male državice, upravo suprotno. Smo stvorili nekakvu veliku moćnu državu. Tako da mi je baš ova ideja da će neko sad zauzeti grad vojnom silom i onda tu napraviti nekakvu zasebnu zonu koja neće biti ovisna o susjednim državama, to mi je jako teško zamisliti, ali mi nije teško zamisliti da Amerika odluči zauzeti Gazu i tamo napraviti turistički rezort, o čemu je Donald Trump govorio. Ili Grenland, ili Meksiko i tako dalje, da. Možda da se samo još vratimo na sam početak. Većinu razgovora smo razgovarali o fašističkoj okupaciji. Međutim, spomenuli smo vrlo kratko blokadu. Naravno, to je film, ali i tema koja je tebi i dalje bliska srcu i koja je itekako utjecala i na zbivanja u Srbiji. Premda, naravno, zbivanja u Srbiji nisu vezana iz Hrvatske. Dakle, ajmo da malo samo za kraj, prije pitanja vas iz publike, pričamo o toj vrstoj okupacije, o nekoj vrsti emancipatorne okupacije koja je egalitarna, koja uvodi plenume, blokade, ne samo fakultete u Srbiji se blokiraju i mostovi i ulice. Kako tumačiš da je upravo ta forma danas, evo upravo u Srbiji već preko 3 mjeseca najuspješnija forma koja je postala konačno nešto što može dovesti u pitanje režim i koliko su te priče koje smo slušali svaki dan, mi smo razmjenjivali od Ane Brnabić do Aleksandra Vučića, da je blokadna kuharica iz Hrvatske zapravo na neki način proizvela tu situaciju u Srbiji, da li je to točno ili nije? Samo da objasnimo možda ljudima koji ne znaju što je blokadna kuharica, znači nakon što je završena blokada Filozofskog fakulteta u Zagrebu i ostalih fakulteta diljem Hrvatske, su studenti napisali jedan priručnik koji se zvao Blokadna kuharica i dalje se zove, inače su ga par godina kasnije Srbi preveli kao blokadni kuvar, što mi je bilo nejasno zašto su prevodili, ali postoji blokadni kuvar isto na latinici, nije na ćirilici. Dobro, i Hrvati na RTL-u su imali titlove na srpskom, tako da, ili obrnuto šta je bilo na hrvatskom. Uglavnom postoji taj nekakav dokument koji su srpski studenti odlučili koristiti, u kojem su opisane metode donošenja odluka putem direktne demokracije i putem studentskih plenuma i to je definitivno bila nekakva metoda koja je bila inspirativna srpskim studentima. Naravno da to nije bio metoda uvezana iz Hrvatske, to je zbilja pretjerivanje, ali činjenica da je tu u Hrvatskoj se desio nekakav inspirativan pokret gdje su ljudi pokazali da mogu mijenjati stvari i izboriti se, recimo u našem slučaju da školarine na fakultetima prestanu rasti, da je to neka metoda koja može donijeti rezultate. Ali što je važnije od tih rezultata, to je nekakav moment osnaživanja kolektiva i moment u kojem se stvara u Srbiji, nadam se, nekakva nova generacija ljudi koji na drugačiji način promišlja stvari, koji promišlja društvo na način da ga možemo kreirati na razini kolektiva, na razini demokracije, a ne na razini autoritarnih vođa, njihovih prijatelja kapitalista i njihovih prijatelja militarista, nego da se može stvarati nekakav kolektiv ljudi koji horizontalno odlučuju i koji promišljaju svoju budućnost sa svojim susjedima, a ne sa nekim elitama. Jako lijep zaključak, pretpostavljam isto da si čuo da je plenum Filozofskog fakulteta u Zagrebu ponovo počeo i da se razmišlja o blokadi. Čuo sam zato jer su me kontaktirali neki moji studenti, inače predam na Akademiji dramske umjetnosti u Zagrebu, koji su mi odmah rekli da li mi mogu dati nekakve smjernice vezane uz organizaciju plenuma i svega, ali mislim da je sve objašnjeno blokadne kuharice, tako da ne trebamo. Ok, hvala ti puno Igore, mislim da je sada prilika da otvorimo svjetlo već upaljeno, mikrofoni postoje negdje, ja vjerujem. Tamo su mikrofoni, slobodno samo dignite ruku i pitajte, možete na riječkom, na fimanskom, evo sa lijeve strane. Gospođe može na esperantu isto postaviti. Samo pitanje koja da li ćemo mi razumjeti. Cosa posso in Fiumano? Però si deve tradurre allora. Facciamo in croato perché se più...
Ja ću ipak pitat na hrvatskom. Dajte, mislim da će tako ljudi najbolje razumjeti. Ovako, prvo o propagandi ovog filma. Mene je ta propaganda, ja se ne sjećam da sam... Ne čujem vas baš. A možda približite samo mikrofon. Samo nemojte gradirati, samo ga približite. Ja se ne sjećam da sam nikad vidjela toliko propagandu filma, pa me sama propaganda podsjetila na Danuncija. Je li to slučajno ili ne? Slučajno. Drugo, film završava sa japanskim ugovorom. Međutim, preskočena je ova fašistička udar 22. godine. Slučajno ili namjerno? I zašto namjerno, ako je namjerno? Nije namjerno. Razlog zašto ne govorimo o periodu neposredno nakon odlaska Danuncija je jednostavno zato što sam se bojao da ću ulaziti, ako ulazim previše detalja, da će taj film biti nedovoljno pitak. To je istina. Već i sad fašisti imaju problema koliko ih ima i kakvi jesu. Ali fakat je. Ovo mi je stvarno Danuncija za početnike. Jako dobar, dobro napravljen, dobro izrežiran. Ono što se meni jako sviđa, što je na filmanskom. To mu je najveća vrijednost, ja bih rekao. Možda se ljudi podsjete da bi to trebalo možda uzeti kao nekakav kulturni predmet u školu. Tako da je, jako dobro. Hvala, stvarno od vas nisam očekivao kompliment, tako da puno hvala. Sad da nadopunim samo ovaj odgovor vezan uz 22. Znači, u filmu sam ja zapravo imao u jednom dijelu u voice-overu jedno još dodatno objašnjenje što se dešavalo između odlaska Danuncija i 24. Ono što se dešavalo je to da su autonomaši preuzeli vlast u Rijeci prema Rapalskom ugovoru, dobili su na izborima i vrlo brzo se desio fašistički udar, vojni udar gdje su oni svrgnuti i da je onda 24. Rijeka i službeno pripojena fašističkoj Italiji. I imao sam taj tekst napisan i moja montažerka Hrvoslava Vrkušić, inače predivna montažerka osoba, ona me doslovno molila, molim te, idemo to izbaciti, ovo više niko neće shvaćati tu kronologiju koliko je tih podataka, jer se meni u jednom trenutku činilo da je sve važno. I izgubio sam nekako kompas, što sve tu treba biti da priča bude pitka i da je neku Rotterdam može pogledati i shvatiti i da nema dojam da mu nešto fali. I jednostavno, taj moment u montaži gdje režeš neke stvari van je jako bitno imati dobrog suradnika koji ti govori ok, za neke stvari ti stvarno, ako nekoga dodatno zanima može uzeti knjigu, neku članak, pročitati, dodatno se informirati, ne mora sve biti istina. Idemo dalje, dignite ruku, mi ćemo, evo već samo organizirano. Bog Igore, Bog srećko, čestitam ti na filmu, top. Jako ste lijepo signirali kod osnovne fašizma kroz rat, propagandu i kapital. Možda je jedna osnovna nedorečena, me zanima, mislim konkretno na ideju superiornosti rase, koju mogu fašisti skrivati neko vrijeme, ali u principu izađe na vidjelo. Zanima me, Igore, kako vidiš taj kontekst i kompleks fašizma u kontekstu ovog nikad realiziranog ustava? Da, ustav nije proveden u praksu, ali je ustav napisan, štampan i navodno je štampan ovdje gdje smo mi sada. Znači ovdje je bio prostor koji se zvao Mirjam, kuća dobre štampe, bila tiskara gdje je tiskan Kvarnerski ustav i na talijanskom i na hrvatskom jeziku, što je zanimljivo. I u sveučilišnoj knjižnici postoji prijevod tog ustava na hrvatski jezik. Taj ustav je, kada ćete ga čitati, ako ga već niste čitali, po meni bi trebalo napraviti reizdanje tog hrvatskog prijevoda na ustav, kako bi ljudi iz toga mogli sada izučavati. On je prepun nekih kontradiktornosti. Znači, on u isto vrijeme govori kako talijanska rasa treba umiriti ovu nemirnu rasu, kako je naziva nemirna rasa, to su Hrvati, i da treba vratiti na konzularne rimske puteve Rijeku. Onda zatim govori da se treba utvrditi pravednija istočna granica Italije, što u prijevodu znači da se treba proširiti na Split i Šibenik i Zadar Italije. To je Zadar je već tada bio.
U isto vrijeme govori o ravnopravnosti svih ljudi, svih građana Rijeke, što je u kontradikciji s time da ipak privilegiji imaju oni koji govore talijanskim jezikom. Tako da u ovoj sceni kada Andreja Marsanić čita Ustav u Teatru Fenice, sam izdvojio samo neke fragmente tog Ustava koji su mi se činili u nekim najvećim kontradikcijama, ali vjerujem ako ćete uzeti Ustav u ruku i krenuti ga iščitavati, da ćete i sami moći vidjeti da iza njega ne stoji nekakva koherentna, barem iz današnje perspektive, neka koherentna ideologija, i razlog tome je vrlo vjerojatno što je Ustav napisao sindikalista Ceste de Ambris, što je pokazano u filmu, a onda ga je D'Annunzio stilski usavršavao, on se navodno zatvorio u 7. i 8. mjesecu u Alaču, nije izlazio vani, nego je pisao na tom, ukrašavao taj Ustav stilski, i pretpostavljam da on dodao i taj članak da je glazba vrhovni princip države ili da je jedno od članaka Ustava da je život lijep. Što meni je jako lijepo bilo pročitati, ali jednostavno mi je nejasno koja je ideologija tog Ustava. I danas ljudi kada govore o Ustavu u Italiji često se on ističe kao nekakva jako važan faktor koji tobože dokazuje slobodarstvo Rijeke, ali mislim da ako ga se čita da u tom Ustavu ćete vrlo lako naći puno neslobodarskih elementa. Ali onako mogu samo ja pitat, zapravo nikad nije ni zaživio, jel da? Da, nikad nije proveden u praksu, zato jer su vrlo brzo, nakon što je 8.9., to je bilo 8 dana nakon proglašenja Ustava, je D'Annunzio proglasio talijansku regenciju Kvarnera. Kada se to desilo, je većina njegovih članova ovog Consiglio Nazionale Italiano, Talijanskog nacionalnog vijeća, su dali ostavke, zato jer zapravo i ovi njegovi podržavatelji, ovi talijanski nacionalisti koji su ga pozvali zapravo da dođu u Rijeku, su shvatili, aha, ti sad proglašavaš ovaj ustav sa tim nekim De Ambrisom koji je došao ne znam od kuda, iz okolice Parme bio, mislim da živi u Milanu, ako se ne varam, ali kao, meni je bilo važno pokazati da i Riječani koji su njega zvali inicijalno, da jednostavno nisu vjerovali tu ideju jer on bio stranac koji je išao provoditi neke svoje ideje, a mislim da ako želiš ići pisati ustav nekog grada, da taj ustav treba biti pisan u suradnji sa građanima. I to se ovdje nije desilo i jednostavno su bili i ljudi na pozicijama moći, a pogotovo ljudi koji nisu bili na poziciji moći, ignorirani i iz neke moje perspektive tretirani kao neke budale iz neke provincijske Rijeke, koji su zapravo samo neke marionete u njegovoj igri koja ga jako veseli i zabavlja. Njega su podržavali dosta ovih uglednih građana Rijeke, D'Annunzio su ga podržavali. Kaže gospođa da ga je podržavao puno uglednih građana Rijeke, to je neupitno, ne bi se inače održao 16 mjeseci ovdje, ali kažem, nakon proglašenja države je ta garnitura njegovih ljudi trebala biti zamijenjena nekim novim ljudima i praktički kad dolaze već do prvog Božića je ta garnitura oko D'Annunzia su već neki novi ljudi koji tu ostaju do kraja. Imamo i siguran sam da ima pitanja još. Evo pitanje tu u sredini. Mikrofon stiže. Možeš malo reći nešto o suradnji sa Riječanima, kako je išlo, to je znači super su i zanimljive te povijesne činjenice, malo više znači možda promožeš toj metodologiji koju je Srećko spomenuo sa otuđenjem i koje su možda ljude ti stvarno tražio, koji su se sami javili, koliko su bili nekako željni sudjelovati i kako je bila tvoja uopće komunikacija s njima, šta Riječani vole, da si pametan, da si šarmantan, da znaš šta radiš, da ne znaš, da im daš slobodu, možda malo to otkriti. Hvala. Mi smo 2020. raspisali javni poziv koji je bio objavljen u Novom listu, tu spominjem Lavočet Popolo, Radio Rijece, ali svim riječkim portalima gdje smo pozvali građane da se prijave. Prvenstveno smo tražili mladiće, jer nam je najviše zapravo smo mladiće trebali kao nekakve likova u filmu. Ali i nekakve starije muškarce smo već pikirali na to da tražimo lik D'Annunzia, ali u pozivu je bilo objašnjeno da se i osobe koje su, da se i žene i ljudi koji ne spadaju te kategorije također mogu prijaviti. Izgleda je tu bilo na 100 prijava, mnogo od tih ljudi sam i osobno upoznao, dio castinga je rađen ovdje u ovom prostoru, dio je bio u prostoru ispred onom parkiću kod Bočarskog kluba Prajda, jednostavno smo se nalazili s ljudima koji su se prijavljivali i u opisu su trebali, ljudi koji su se prijavljivali, napisati zašto se prijavljuju.
tako da im je to bio jedan od elemenata biranja, da ljudi koji su se isključivo prijavljivali zato jer vole statirati općenito na filmovima, te prijave su mi načelno bile malo manje zanimljive, iako i mnogo takvih ljudi na kraju završili u filmu, ali mi je bilo zanimljivo čuti kad bi neko imao neku posebnu osobnu motivaciju da sudjeluje. A puno ljudi je pisalo i neke svoje osobne priče i svoje neke vrijednosne stavove, tako da sam zapravo nekako napravio istraživanje kako ljudi uopće danas doživljavaju D'Annunzia, ali kao što vidite iz ovog Vox Populija na početku filma, jako malo ljudi ima nekakve razrađene, jako malo ljudi imalo neki razrađeni stav o D'Annunziu, barem što se tiče slučajnih prolaznika, a i među ljudima koji su se prijavljivali također. Nakon 2020. se desila, kao što svi znamo, korona i mi smo snimanje nastavili 2021. godine i 2022. godine i tu je veliku ulogu odigrala Sara Jakupec, naša casting direktorica, koja je pisala apsolutno svim riječkim udruženjima, sportskim klubovima i zapravo je svaka nekakva potencijalna udruga koja je mogla biti angažirana je dobila poziv da se prijavi. Osim toga, Sara radila i nešto zove street casting, odnosno prilazila je zanimljivim ljudima i na cesti i tako su neki od zanimljivih ljudi isto dobili ulogu. Konkretno ja mogu za svakog od ovih likova, znam kako su došli u filmu, većinu ljudi koji imaju neke veće uloge i osobno poznam, mnogo i statiste osobno poznam. Tako da je nekakav odnos bio jako smo se trudili ne tretirati naše suradnike kao nekakve statiste koji su nam samo tu došli odraditi nešto, nego smo se trudili da i ti ljudi nešto dobiju od nas i da nešto nauče o tome i da formiraju nekakav stav. Ja bi često i prije snimanja nekakve scene održao nekakvu kraću kao neko malo predavanje u kojem bi objasnio što se točno snima, zašto se snima, koja je uloga toga u filmu. Tako da je odnos sa ljudima bio jako temeljit i dugotrajan. Da, ako mogu dodati, osobna poznanstva nisu baš bila presudna. Ja sam svog prijatelja kojeg znam preko 20 godina molio za ulogu, ali čak i za neku malu, ali možda nisam riječen, nije mi htio dati ulogu, tako da nadam se za 10 godina kad bude neki novi film. Tako da svi koji su riječeni... Sad jesi riječen? Pa, pola. Sad se sa Visa došao, vraćam se i na Visa, ali možda bi sad dobio ulogu, ali hoću reći bio je dosta tvrdo po tome. Tako da i oni koji su se prijavili pa su riješeni na riječnik i nisu dobili ulogu, eto, nisam ni ja. Dobili su neki ljudi koji nisu liječeni, ali su živjeli. Ovdje recimo meni je posebno zanimljivo sudjelovanje bivšeg padobranca karabinjera Massima Raducanija iz Torina koji je imao djevojku ovdje u Rijeci i koji se... Njemu si dao ulogu, vidiš. Živio ovdje. Aha, okej. Ima nekih novih pitanja još. Možda samo mikrofon sačekajte da vas i mi čujemo. I dignite ruku pa će mikrofon doći. Ne, treba mikrofon jer i snimamo sve, molim vas. Evo, samo dignite ruku pa će osoba sa mikrofonom doći do vas. Htjela sam pitati upravo to suradnja Zagreba i Rijeke. Jako mi je drago da ste filozofski nakon 8-9 godina iz Zagreba, da ste došli na more. Ali moje pitanje je zbog čega se to desilo. A drugo pitanje bi bilo, film nisam gledala, pa nažalost za filmu ne mogu. A drugo pitanje bi bilo vezano za ove blokade i za studente iz ove nove pokrete. Koliko je aktivizam danas drugačiji ili opasniji nego prije 10 godina? Pa evo, pošto ste mene pretpostavljeno prvo pitanje pitali, dosta jednostavno odgovor na to pitanje. Filozofski teatr smo u Zagrebačkom HNK radili 8 godina, imali smo od Nobelovaca do vodećih ekonomista, Pikettyja, Varoufakisa, MIA, Vanessa Redgrave i tako dalje. Međutim, kad se promijenila uprava koja je bliža HDZ-u, naprosto mi se nikad niko više nije javio, neovisno o tome što smo radili 8 godina. Naravno, ja sam sa sadašnjom intendantnicom HNK u Rijeci, Dubravkom Drgoš to pokrenuo i kad je ona dobila priliku da vodi kazalište u Rijeci, naravno javno mi se pitala da li bismo to u Rijeci nastavili, ja imam i neku povezanost sa Rijekom dulji niz godina i bilo mi je jako drago da upravo u Rijeci pokušamo da taj program saživi. Mislim da je itekako saživio, to danas pokazuje interes gostiju. Idući gost je recimo jedan od Igorovih kolega,
jedan od vodećih dokumentarista kao Igor u ostalom, današnjice Joshua Oppenheimer, on bi trebao biti 9.3. u HNK sa novim filmom, musicalom The End sa Tildom Swinton, koji će biti u saradnji sa Art Kinom i sa Subverzi festivalom. Iza toga u travnju, što mi izuzetno veseli, gošta trebalo biti Danija Šigli. Vjerujem da je ljudima koji vole literaturu ili koji prati situaciju u Gazi, to ime i tekako poznato. Dakle, radi se o poznatoj palestinskoj književnici koja je na Frankfurtskom sajmu knjiga nije dobila nagradu koju je trebala dobiti, i onda u svibnju Lea Ipli, i onda nakon toga gore opet sad samo malo propagande. Ali eto, i taj interes gostiju koji dolaze ovdje, a teško ih je dobiti negdje drugdje, pokazuje da je Rijeka itekako interesantan grad, a meni je izuzetno drago da su ovi programi, evo već sad ovo je tek drugi rasprodani, da postoji takav interes. Što se drugog pitanja tiče, ako mogu ja isto samo kratko prije nego Igor skoči, a znam da se na priču zadnjih 10 dana, pa ćemo možda biti i drago. Ne mislim ja da je to nova forma, meni je itekako bilo smiješno gledati kada su i gospođa Brnabić i Aleksandar Vučić govorili o tome da je to sve uvezeno iz Hrvatske. Pritom Igor, ja vrlo dobro znamo da se prvi plenum na Balkanu nakon raspada Jugoslavije održao upravo u Beogradu nekoliko godina prije plenuma u Zagrebu. Dakle, moglo bi se tvrditi da su blokade u Hrvatskoj uvezene iz Srbije, ali to je također nonsens, jer ja mislim da bismo onda mogli reći da je sve to uvezeno iz Pariza. Što je Pariška komuna nego komunalna forma okupacije, postali su radne skupine, postali su vijeća, a ako ćemo gledati dalje u prošlost, to je postojalo stotinama tisuća godina, doslovce stotinama tisuća godina. Recimo čitajte Davida Mengrova, Davida Grebera, Zora svega, zadnja knjiga koja je kod nas objavljena, koji pokazuje da je kroz stotine tisuća godina su postale egalitarna društva koje su kroz plenume, nazovite kroz zborove, vijeća, zapravo imali neku vrstu puno demokratičnije forme od one današnje. I mislim da nije čudo da se upravo danas to ponovo pojavljuje, jer živimo u doba u kojem nedostaje upravo demokracija. To je upravo doba u kojem demokracija nedostaje i zato se ponovo rađa ta radikalna forma. I mislim da ono neće nigdje nestati, da će se javljati sve češće. Ali zanima me šta Igor misli o tome. Slažem se s tobom, ja bih dodao da je ogromna promjena u odnosu 10 godina internet, da je organizacija svega ovog u Beogradu toliko masovna i toliko moćna zato jer ljudi koriste društvene mreže i mogu brže kontaktirati. Mi kad smo radili tu blokadu 2009. u Zagrebu, bio internet naravno postojao, ni slučajno u dole razine. Ja se sjećam da smo mi štampali doslovno nekako kao bilten koji se zvao Skripta, koji bi onda rezali i prelamali i dijelili ljudima. I to je bio nekako osnovni moment informiranja i propagande, da tako kažem. Tako da, danas mi je nezamislivo da neko ulaže toliko truda da štampa stvari, dizajnira i onda danas bi se eventualno neki PDF mogao prošerati, ali mislim da je kao taj moment stvaranja mimova, stvaranja kratkih videa, storija, nekakvih zajebancija, da tako kažem, da je okretanje stvari na neku tu humornu internetsku varijantu, nešto što je jako homogenizira ljudi. Ako mogu ja još nešto dodati, mislim da je odgovor vama iz publike na vrlo važno pitanje. Mislim da je još jedna razlika u tome da situacija nije baš slična ona 2009. u Zagrebu i zašto su se blokirali fakulteti, gdje je cilj zapravo prije svega bio usmjeren za stopiranje privatizacije visokoškolskog obrazovanja, dok je u Srbiji to samo jedan od zahtjeva i blokade i okupacije dolaze nakon prilično traumatske situacije u tom društvu, od ubojstva, ajmo to tako nazvati, 15 ljudi u Novom Sadu, do kojekakvog nasilja koje se ponavlja svaki tjedan dana, auti zaljeću studente i slično. Dakle, radi se o puno više nego o čemu se radilo u Hrvatskoj kada je ovdje neuspjeli predsjednički kandidat bio ministar obrazovanja, Drago Primorac. Ali ono što Srbija pokazuje jeste da ta forma nije nužno ograničena na univerzitete i na sveučilišta, nego da se može pojaviti, kao što se uostalom u našoj vlastitoj prošlosti pojavljivala i u tvornicama, i u gerilskoj borbi, u šumama i planinama i slično, gdje je također postala već neka vrsta samoorganizacije, samoobrazovanja, vijeća i samoodlučivanja. Ali okej, da ne pretvorimo ovo u razgovor o blokadi, daljna pitanja, možda sa balkona nešto, vas smo potpuno zapostavili tamo.
ali ako imate pitanje, dopustit ćemo i bez mikrofona. Ali nas ne vidimo, tako da derite se. Ima evo pitanje sa balkona skroz sa kraja, hvala puno. A ima čak i mikrofon. Odlična organizacija. Evo, hvala puno na filmu, jest da ja još nisam gledala film, ali evo, pitanje, a na što da obratimo pažnju još mi koji ljudi nismo vidjeli? Da li postoje neki simboli, neke tajne riječi, nešto što nam doveže na neku istinitu istoriju? Ako ima, ne smijemo vam otkriti. Evo, može jedno pitanje s partera. Može. Evo, čestitke Igoru i na filmu i na nagradama koje je dobio. Možda da se vratimo u neke lokalne naše okvire. Kako ja gledam stvari od premijere evo do danas, do mene su doprle isključivo pozitivne reakcije i Hrvata i Italijana iz današnje Rijeke. Mislim da je Igor uspio snimiti film u kojem se dakle ta riječka pluralnost u biti izražava i to u kontekstu u kojem mi proteklih godina smo mogli gledati filmove koji su iz nekih dnevno-političkih razloga manipulirali sa riječkom prošlošću. I na kraju možda pitanje Igoru, kako je sazrela ta ideja da taj narativni glas bude na filmansku? Kako si došao do toga da u biti tako to odabereš? Da, zanimljivo je da koristiš tu riječ manipulacija. Ja mislim da i ljudi koji manipuliraju, za koje bismo ti i ja srećko mislili da manipuliraju, da oni sami za sebe ne vjeruju da manipuliraju, nego da predstavljaju nekakvu istinu. Odnosno, to oni rade to sa nekim razlogom, zato ima neke vrijednosti zbog kojih to rade. Isto tako i ja, moj posao je na neki način manipulacija. Posao svakog redatelja je na neki način voditi vas gledatelje od nekog početka do nekog kraja filma i pričati nekakvu priču, nekakav narativ. I mislim da je to nekakav sastavni dio mog posla, je jako ružna riječ manipulacija, vođenje priče u svakom slučaju da. Što se filmanskog tiče, 2021. godine je došla ta odluka da film bude na filmanskom. Ja sam zapravo inicijalno planirao da jedna bude naratorica filma, to sam želio da bude moja prijateljica Luana iz Pule, koja je bila naratorica mog filma Kartolina de Momian Due, to je jedan kratki film. I onda sam zapravo pristupio zajednici Italijana i rekao da li vi možete pomoći Luani da malo kao taj pulski instrument to zvuči filmanski. I onda su mi filmani, prvenstveno Ticijana Dabović, koja mi je jako puno pomagala prevodeći i pomagala s kontaktima, jako je bila velika prijateljica ovog projekta od početka i na tome sam je beskrajno zahvalan. Ona mi je rekla kao pa što ti nije lakše raditi sa nama, sa filmanima, da mislim sličan je to dijalekt, naravno isto to zvuči, kužim da nemamo isti glas kao Luana koji meni ima jako melodičan i lijepi glas i boju glasa jako sam htio opet s njom raditi, ali politički gledano je zapravo ovo bila odluka na koju sam jako ponosan, zato je na neki način 2021. se film otvorio jako i prebacio to težište na filmanstvo i na filmane, što ja mislim da ovaj tip naracije je jako sam sretan i ponosan na tu ideju i ponosan sam na ideju i na recimo rekao sam se imao jako puno dilema, pa sam jako sretan s time da nemamo samo jednog naratora, odnosno naratoricu, nego da ih je više i da se predaju, da imamo tu štafetu priča. Mislim da na taj način se dodatno pojačava taj moment kolektivizma koji sam želio. Da, mislim da ta štafeta baš jako funkcionira i u narativu na to prenošenje. A kako su Italijani reagirali na filmanski? Film smo sad imali samo dvije projekcije, znači prvu u Veneciji, drugu u Trstu i filmanski danas je praktički isti dijalekt koji se govori od Venecije do Rijeke. Znači i u Puli, to što Luana priča, i Trst, i Venecija, i filmani danas govore jako sličan način. To su neke nijanse koje neškolovano uho će teško služiti. Međutim, bitno je naglasiti da je filmanski, koliko ja shvaćam, prije taljanizacije Rijeke, odnosno prije 24. kada se sustavno počelo uvoditi u fašizmu standardizacije jezika, da je filmanski tada bio, nadam se da tu ima neki eksperata za filmanski pa da mi isprave, ali mi se čini da je bio još više pod utjecajem drugih jezika.
i onda da je sada zapravo puno više uključen na Istro Veneto, a da je tada bio još, tako kažem, prljavi, našao sam nekakav dokument iz talijanskog tiska, da, čini mi se iz 1908. godine, kada govore o Firmanskom i kažu to je jezik koji liči na jezik iz Papuazije. Ne, ima nekih riječi njemačkog, jer mi smo imali njemačko stanovništvo u blizini. Dodaj gospođa da je Firmanski imao njemačkih riječi. Ima i španjolskih riječi jer je bio lingua franca. Lijepo, naučili smo nešto i Firmanskom, da jako ne znam puno o njemu. Ima li još pitanja možda za Igora? Ko zna kad ćete ga opet vidjeti? Ovdje. Pitanje 2, možda jedno još za kraj, možda sa balkona. Evo, jedno pitanje na kraju Patera. Materijale koje ste morali radi ideje filma izbaciti, možda možete spomenuti i opisati čega vam je žao. Evo, prva stvar što mi pada na pamet, imali smo jednu scenu koju smo izrezali, koja je bila vezana uz Linu i Jori. To je bila jedna supruga jednog od talijanskih oficira, koja je bila nekakva velika digresija. Zatim mi spada na pamet jedna scena kada smo imali Danuncija koji se u pratnji jedne skupine vojnika i jedne dame šeta psa po Drenovi u sklopu ovih vojnih vježbi. Jako mi je žao. Što meni nisi dao ulogu, jel da? Na sreću nije glumio u filmu, to mi je užasno žao. Jako mi je žao, imao sam jedan dio recimo koji u voice-overu s kojim sam ja bio jako sretan. Znači, scena na Kantridi, to je utakmica Lokomotiva Klana koja je završila rezultatom 4-2 i ja sam stavio u voice-overu da narator kaže da je 4-2 završila utakmica, onda su mi razni ljudi prvenstveno iz Italije rekla to je kao višak, to ne treba, to opterećuje tekst. Svaki put sada kad sam gledao film, svaki put mi dođe da već čujem da ovaj narator izgovara da je utakmica završila 4-2, ali to se ne desi. Zapravo nismo toliko puno scena rezali van u montaži, ali morali smo ga skraćivati, imali smo prvo nekakav grubi šnit filma od 2,5 sata, sada film traje sat i 52 minute i zapravo je taj posao u montaži kraćenja bio dosta dug i intenzivan i nije bio lagan, zato je se trebalo stvoriti taj nekakav balans, da vi zapravo kao gledatelj možete pratiti tu kronološku priču, da možete pratiti ovu priču o sadašnjosti Rijeke, da možete pratiti izmjene naratora, da možete pratiti izmjene glumaca koji glume Danuncija, da možete sve te neke metafore pohvatati, tako da mi je neko napisao poruku ovih dana da mu se film sviđa zato jer je ukusan kao lazanja koji ne svoje, tako da je ovo film lazanja, to je novi žanr filma. Hvala svima na pitanjima, možda za sam kraj, vjerojatno mrziš to pitanje jer znam da će odgovor biti odmor, ali evo, koji su planovi za dalje? Nakon odmora. To mi služi odmor, da se morim da malo ispraznim glavu, jako dugo sam radio na ovome, jako sam puno energije ulagao. To imam dojam da sam kao zaključio neku cjelinu koja mi je jako dugo u životu trebala da je zaključim. Znači imam sada 41 godinu, počeo sam raditi, scenarij sam prijavio prvi put kad sam imao 31, znači praktički sam cijele svoje 30. probao sa ovime i imam dojam da sam nekako zaključio jedan ciklus. Kad sam radio taj dokumentarni film Blokada sam imao dojam da sam napravio nekakav film koji mi obilježava te studentske dane. Kad sam napravio dokumentarni film Kratki izlet, sam imao dojam da sam napravio nešto u tom modernističkom filmskom smislu, kao neku stilizaciju koju mi je tada bilo potrebno da napravim. Sada imam dojam da sam završio taj nekakav ciklus u kojem sam nešto napravio u Rijeci, što sam imao veliku potrebu i vjerujem da ću raditi i dalje, to nadam se da ću raditi dalje u pedagogiji, kao filmski pedagog i da ću raditi za početak nekakve kratke forme i za YouTube ili za Lavandin blog, a sad neki veliki projekt da krećem raditi trenutno mi ne pada na pamet. Šta reći da vrijedno čekamo i možemo srednje hvala za Igora. Hvala.